Muslimanski omladinski klub aktivan u mjesecu Ramazanu. Prvo predavanje održao je predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji na temu postepenost u islamu. Sekretar kluba najavio da će biti održana još tri predavanja. Mi smo planirali da teme budu takve da integriraju naše društvo, da bave se problemima našeg društva, rješavanjem prije svega tih problema koje se nalaze u društvu. Predavači bit će naši eminentni profesori, doktori koji su ovdje na Islamskom fakultetu i medresi. Svake godine u ovom mjesecu Omladinski klub ima raznovrsne aktivnosti. Ističu da je ovo dobra prilika za sve da iskoriste blagodati mjeseca Ramazana. Osjeća se ta neka drugačija atmosfera i kod nas, s obzirom da je protekli Ramazan bio također jako ispunjen tim aktivnostima, tako da i ovaj Ramazan je prilika za svakog od nas da ga iskoristi na taj način. Svi koji su zainteresirani za predavanja, učenje Kur'ana ili neku drugu vjersku aktivnost, dobrodošli su u Omladinski klub Gazi Sinanbeg.